Pa dakle, mišljenja sam da, kako premijer iznosi, da je puno toga ova vlada i on sam napravio za Republiku Hrvatsku, jednako tako i mi dijelimo to mišljenje da zaista jeste, pa tako onda možemo razmišljati u tom smjeru da će riješiti na taj način kao i dosadašnje probleme u Republici Hrvatskoj i ovaj problem u pravosuđu, dakle da će naprosto iznaći način i naći sredstva u proračunu komunicirajući sa svojim stručnim suradnicima, sa ministrom financija da bi riješio ovaj problem povećanja. Vi još uvijek inzistirate na tih 400 eura ili vam je važno samo da bude nekako? Dakle, mi smo naš zahtjev formulirali na početku postupka mirenja 8. svibnja, međutim iz toga je proizašla i ona odluka vlade, jer radi tih svih pritisaka svi smo svjesni da je u stvari to i pravosuđe donijelo na svojim leđima to povećanje od 180 i 60 eura, što je dobro. Dobro je da se to kreće u tom smjeru, da se svima povećavaju plaće, jer i drugi dijelovi državne službe isto tako bi trebali konzumirati ta povećanja. Tako da to pozdravljamo, no s druge strane mi smo ovdje prilagodili naš zahtjev upravo toj odluci vlade. Dakle, ukoliko je to 100 eura, dakle naš zahtjev je smanjen na 300 eura, odnosno u ovom trenutku možemo razgovarati o tom dijelu da se ovi službenici, namještenici koji su danas u štrajku, a godinama zanemarivani i ne konzumirajući te dodatke, dovedu u ravnopravan položaj sa svima onima koji su sve ove godine to imali, ne tražeći da im se pritome isplati to svo razdoblje za koje su oni za taj dio zahtjeva. Znači, dok ne dobijete tih još 300 eura, ne odustajete od štrajka? Ne odustajemo od štrajka, ljudi su tu složni, ide se dalje, razgovarat ćemo u ministarstvu i ići ćemo sa tim protiv prijedlogom da nađemo način, u stvari taj usporedni moment gdje se može izjednačiti da službenik očekuje to povećanje. Kako je ozračje među djelatnicima? Imali tu pritisaka možda na njih, na sudovima, jesu li možda neki eventualno premišljali se, možda odustali od sudjelovanja u ovom štrajku? Dakle, ono što možemo potvrditi prema informacijama sindikalnih povjerenika i koordinatora, da nitko nije posustao i odustao od toga da je u štrajku. Svakakve oblike pritisaka imamo, odnosno susreću se ljudi na terenu s njima, negdje je to izražajnije, negdje je to manje izražajno ili ne postoji. Dakle, s obzirom na to da ministarstvo isporučilo i jučer jedan dopis prema predsjednicima sudova u kojem nalaže kako daljnje postupanje u štrajku, mi smo komunicirali sa terenom da se ponašaju jednako kao i prvog tjedna. Dakle, ono što je ministarstvo zatražilo je broj ljudi koji su u štrajku. I to su oni dužni dostaviti i danas, pa tako i dalje, ovisno o broju dana u kojima ćemo biti u ovom štrajku kao i do sada.